Poštovani organizatori i sudionici okruglog stola, dragi domaćini i visoki uzvanici. Velika mi je čast pozdraviti vas i ovim putem čestitati 60. obljetnicu Konvencije Ujedinjenih naroda o statusu osoba bez državljanstva kao i Međunarodni dan romskog jezika koji se u svijetu obilježava 5. studenog. Kad se prije 60 godina ratificirala Konvencija Ujedinjenih naroda o statusu osoba bez državljanstva, malo tko je mogao vjerovati da će problem izbjeglica i azilanata početkom 21. stoljeća eskalirati do broja od preko 50 milijuna. Zbog brojnih sukoba u svijetu, kao i zbog prirodnih katastrofa, došlo je do novog vala prisilnog raseljavanja ljudi. Najveći broj izbjeglica i azilanata neće se moći vratiti svojim domovima u skorijoj budućnosti, a neki možda i nikada. Hrvatska od nekadašnje primateljice humanitarne pomoći danas, kao članica Europske unije, sudjeluje u zajedničkoj politici europskih zemalja prema izbjeglicima i tražiteljima azila. Iako i sama u teškoj ekonomskoj situaciji, Hrvatska mora pokazati humanost i solidarnost te pružiti pomoć ljudima koji su u nevolji. Baš kao što su to našim sugrađanima pružili drugi za vrijeme Domovinskog rata, posebice iz razvijenih europskih zemalja. Republika Hrvatska se svojim ustavom obvezala pružiti jednaka prava i mogućnosti svim svojim građanima kao i nacionalnim manjinama. Nažalost, mnoga istraživanja koje posljednja studija UN-a o romskoj svakodnevnici u Hrvatskoj pokazuju da su upravo Romi i dalje najugroženija i najranjivija manjina. Romi su manjina koja je najizloženija isključenosti i diskriminaciji po različitim osnovama. Da bismo postigli potpunu integraciju Roma u hrvatsko društvo, moramo mijenjati i nas same. Moramo se boriti protiv svih oblika diskriminacije i netolerancije prema različitostima, osobito kod najmlađih generacija. Na ovom mjestu želio bih zahvaliti aktivnostima svih agencija Ujedinjenih naroda u Republici Hrvatskoj na njihovom doprinosu u rješavanju ovog trajnog problema. Pozdravljam i donošenje nacionalne strategije Vlade Republike Hrvatske za uključenje Roma za period od 2013. do 2020. kao i akcijski plan čiji je cilj riješiti statusna pitanja Roma do 2020. godine. Kao pokrovitelj ovog značajnog skupa, organizatorima i sudionicima želim uspješan rad i ugodno druženje u Slavonskom Brodu.